Moje ime je Matija Renić, ja sam glavni razvojni inženjer za Neveru. U ovom trenutku predstavljam ovdje tvrtku Rimac Grupa. Veliko nam je zadovoljstvo što možemo prisustvovati u ovom velikom događaju za Hrvatsku. Tu smo na otvaranju velikog inženjerskog projekta koji predstavlja značajni napredak za cijelu državu. Ovdje došli smo sa Rimac Neverom, koji je prvi proizvodni primjerak prvog hrvatskog homologiranog automobila. Evo, ja danas imam veliku čast predstaviti više nego 1000 ljudi koji su sudjelovali na ovom projektu i dali sve od sebe da bi ovaj auto danas bio tu sa nama. Kretat ćemo sa nekom brzinom od 50 km na sat, to je jedna revijalna brzina, čisto da pokrijemo sva popratna događanja koja će se isto događati, a to je u ovom smislu vatromet.